darovao nam se svemogući Bog. Otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. A čovjeka su, kao nas ovdje, zatvorili u Sarajevo, koji se drugačije koncentracioni logor zove. Ovo činite meni na spomen. Zovem se Tvrtković Vladimir. Ovogodišnje božićne blagdane i nastupajući novogodišnje praznike obilježavam jako skromno i u velikoj tuzi i bolu zbog toga što sam u toku ove godine izgubio pokojnu kćerku Stelu i suprugu Jasminku, koje su poginule čekajući u redu za vodu. Jedina radost, ako je možemo nazvati u ovim tragičnim trenucima i radost, je moj zakazan razgovor telefonski sa sinom Nikolom, koji boravi u Njemačkoj, kao i moje posjete misama posvećenim božićnim blagdanima u crkvi novootvorenoj na Dobrinju. Evo i prošli put da sveću limon gleda. Ispada. Jode, što je prazni, ona je svjetlija, tako? Što je puni, ona je svjetlija. Kako vi regla, lepo moja ples. Zovem se Barišić Biljana. Ovaj Božić sam dočekala na Dobrinji sa svojim blizancima. Kad sam se porodila, najveći problem mi je bio kako ću ih prehraniti u ovom ratu, u ovim ratnim uslovima. Srećom, sve išlo kako treba, bar koliko toliko. Našla sam i jelku, optila sam koliko sam mogla. Tortu smo također napravili, pozvali smo nešto i prijatelja, tako malo da proslavimo. Svoje blizance nisam dojela, hranila sam ih od humanitarne pomoći, od UNICEF-a koja dolazi. Hrane nema dovoljno, ali prolazimo nekako, držimo se. Ti kasnije, ti sad tišu.